dimenzijske, ali jedna dimenzija ima mi traži smisla. Da je štrik. Plinska kriza je počela još praktično potkraj prošlog ljeta. Neću duljeti više o tome, će stručnjaci, uvaženi profesori reći malo više. Sve nas to pogađa i onda smo zaključili da možda ipak još nije vrijeme za druženje. Pitanje je hoće li vremena za druženje plinaša biti u godinama koji dolaze. Jedno je sigurno, plin će sljedećih 15, 20, možda 25 godina i dalje biti važan energent. Možda neće to biti kao što je to bilo prije 10, 20 godina, međutim, plin će dalje imati svoju ulogu. Ja u ovom trenutku ne vidim kako ćemo plin zamijeniti kao energent u zgradama za grijanje kućanstava i zgrada u središtima grada. Čast mi je i zadovoljstvo sudjelovati na ovako cijenjenom skupu koji se organizira evo 21 godinu za redom, što samo pokazuje koliku važnost ovaj forum ima među kolegama u struci, ali pokazuje i jednu energiju i entuzijazam njegovog organizatora. Čestitam vam organizatori na 21. godini uspješnog održavanja ovako važnog i značajnog foruma. Svjedoci smo da se u proteklih godinu dana na tržištu plina, ali i tržištu energenata općenito, da prolazimo kroz najturbulentnija vremena ikada. O svemu se tome svakodnevno govori i piše, rade se mnogobrojne analize i projekcije, o istom će se o tome i detaljnije govoriti i dalje. Međutim, početkom rata u Ukrajini, praktički u našem susjedstvu, izazovno okruženje koje nas je očekalo samo je eksponencijalno raslo. No svakako je važno ovdje istaknuti da i u najgorim mogućim scenarijima koji se mogu dogoditi, Hrvatska je u znatno povoljnoj situaciji nego što je to slučaj sa većinom zemalja Europske unije. Plin kao prijelazni energent važan je kako s aspekta opskrbe i distribucije, tako i za sigurnost krajnjih korisnika. I fokus EU u narednom periodu će biti na jačanju energetske sigurnosti Unije kroz mjere diversifikacije opskrbe plinom, povećanje uvoza ukapljenog naftnog plina te prirodnog plina od neruskih dobavljača. Ne samo za tvrtke koje se bave opskrbom i distribucijom, nego i za krajnje korisnike, što je u konačnici rezultiralo paketom mjera za ublažavanje rasta cijene energenata. U četvrtoj tematskoj cjelini ćemo imati prilike čuti voditelja grupacije dimnjačara, gospodina Dejana Lončarića, koji će se osvrnuti na trenutnu problematiku obnove nakon potresa te izazove s kojima se susreću prilikom energetskih obnova zgrada. Za kraj bih istaknuo kako HGK i dalje stoji na raspolaganju svojim članicama i dalje će se aktivno zalagati za interese pred nadležnim tijelima i institucijama. Čestitam organizatorima na 21. godinu dugoj tradiciji i sve još jedno pozdravljam i želim uspješan dan. U tom periodu prošli smo dosta nekakvih izazovnih situacija i kriznih vremena kao što su prvi i drugi svjetski rat, domovinski rat, veliki zagrebački potres 1880. godine, nažalost ova dva zadnja potresa, zagrebački i petrinjski potres, pandemija koronavirusa i sve te krize smo uspjeli preživjeti, nekako prebroditi, tako da se nadam da ćemo bez obzira na ovu tešku situaciju izazovnih vremena koja su pred nama nekako preživjeti i nastaviti dalje poslovati, funkcionirati. Znači, kako se kaže u principu, posle svake kiše dođe nekako lijepo vrijeme i sunce, tako da ovaj potres koji nas je zadesio je zapravo generirao nekakve pozitivne pomake i dobre stvari, a to je da je Ministarstvo graditeljstva odlučilo subvencionirati sanaciju dimnjaka.
da je Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost također subvencionirao zamjenu ovih kondenzacijskih bojlera, što svakako pozdravljamo. Pandemiju uzazvanu koronavirusom mi smo iskoristili, ja bih rekao, na pozitivan način, tako da smo taj period iskoristili, kao vjerojatno i svi drugi, za značajno povećanje digitalizacije svog poslovanja. Uspjeli smo neke poslovne procese jako digitalizirati i unaprijediti svoje poslovanje. Značajno smo počeli koristiti fondove Europske unije, tako da od tri projekta koja smo u principu nominirali vezano za informacijsku sigurnost, sva tri smo uspjeli dobiti i proći na njima i podigli smo razinu spremnosti informacijske sigurnosti cijele firme.